U kantonalnom odboru Saveza za bolju budućnost Tuzla za opće izbore koji su održani danas u našoj zemlji očekuju pobjedu. Sa mnom je predsjednik kantonalnog odbora Bahrudin Hadžiefendić. Dobro vam večer. Dobar večer vama i gledalcima Radio Televizije Slan. Evo, kao što sam rekla, očekujete pobjedu? Pa očekujemo i spremali smo se za tu pobjedu i mislim da je ona, evo, na pragu ove večeri da je i proglasi. Kažite mi, vaši birački odbori, vaši posmatrači, oni su bili danas na svojim mjestima, kojim podacima trenutno raspolažete biračka mjesta, barem ona redovna koja nisu kasnila ovog jutra, dakle jutros, ona su i zatvorena. S kakvim informacijama vi raspolažete kada je riječ o Tuzlanskom kantonu, a sa kakvim kada je riječ o samom gradu Tuzla? Pa upravo ste, biračka mjesta su uglavnom sva otvorena na vrijeme, dakle velika većina, i evo i na vrijeme su i zatvorena. S tim da glasanje na pojedinim biračkim mjestima nije još okončano, zato što se u trenutku zvaničnog zatvaranja u 19 sati nalazio još određen broj, dakle, glasača koji po zakonu i pravilima CIK-a imaju pravo da glasaju, i taj dio očekujemo da se ubrzo završi, ali to je, evo da kažem, nekolicina tih nekih birališta. Ono što treba naglasiti da smo od naših posmatrača, dakle i članova biračkih odbora u toku dana, govorimo o području cijelog kantona, dobivali informacije o raznim nepravilnostima na koje smo i mi odreagovali, uputili i prema, dakle, općinskim izbornim komisijama, gradskoj izbornoj komisiji, pa i centrali, dakle, ovaj Savez za bolju budućnost. Uglavnom, dakle, bilo je nepravilnosti koje se ticale na samom, dakle, mjestu glasanja, lobiranja, dakle, određenih grupa pojedinaca koji su, dakle, lobirali za određene političke partije. Imali smo prijave, dakle, koje su prijavljene i policiji, da je bilo čak i kupovine, odnosno nuđenja, dakle, kupovine glasova od strane pojedinaca, i dakle, to je sve ono što su naši posmatrači primijetili i prijavili na vrijeme. Nažalost, imamo nezvanične informacije da je toga bilo jako puno, dakle, oko svih tih biračkih mjesta, ali na to sve naši posmatrači nisu mogli odreagovati, neki drugi jesu, dakle, vidjet ćemo u toku večeri koje su to sve bile prijave upućene i prema, dakle, CIK-u i prema svim, dakle, relevantnim institucijama, i nadamo se da će to, da kažem, na jedan način biti sankcionisano, odnosno da ćemo biti u prilici da, evo, da na jedan način provedemo pravične izbore. Fahrudin Radončić, vaš je kandidat za predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Šta očekujete na tom polju? Pa mi očekujemo pobjedu, dakle, za bošnjačkog člana predsjedništva, našeg predsjednika stranke, dakle, gospodina Fahrudina Radončića, i mi ne sumnjamo da će se to i desiti. Evo, poenta, dakle, cijele priče je da ove izbore odluče birači, dakle, a ne ovi posmatrači i brojači. Gospodine Hadžiefendić, ukoliko nakon objavljenih zvaničnih rezultata Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine Fahrudin Radončić zaista bude izabran za predsjednika naše države, za predsjednika Bosne i Hercegovine, koliko će se ta politika reflektirati, dakle, vrha reflektirati na Tuzlanski kanton? Hoće li ostati saradnja tu? Hoće li se na vrhu čuti glas građana Tuzlanskog kantona i, znači, svake općine, pa i grada Tuzla? Pa ja mislim da je to, evo, istorijska prilika da se konačno i Tuzla i Tuzlanski kanton otvore prema glavnom gradu i prema svemu onom što zaslužuju da dobiju, kada je u pitanju, dakle, veliki broj stvari o čemu smo mi svjedoci, da smo u ovih svih godina bili zanemareni od ljudi koji su sjedili u tom predsjedništvu i svim, dakle, institucijama koje se nalaze, evo da kažem, u Sarajevu. Dakle, politika Saveza za bolju budućnost i naročito predsjednika Fahrudina Radončića je politika, dakle, ekonomskog prosperiteta, otvaranja, i tu će Tuzla biti sigurno, odnosno Tuzlanski kanton, jedan od najvažnijih prioriteta, ako ne i broj jedan. Ja sam ubijeđen, dakle, s obzirom da smo u ovom, evo, relativno kratkom nekom mandatu koje smo obnašali na izvršnim funkcijama pokazali, dakle, da zajedno možemo puno toga napraviti, vodeći politiku, da kažem, po vertikali od dakle, državnog, federalnog, pa evo do kantonalnog nivoa. I to je sigurno jedan trasiran put koji će sa ulaskom i našeg predsjednika u predsjedništvo Bosne i Hercegovine biti
apsolutno ono što građani Tuzlanskog kantona, ali i cijele Bosne i Hercegovine zaslužuju. Kada je riječ o općinama Tuzlanskog kantona, gdje očekujete najbolji rezultat? Pa evo, mi smo prije nekoliko minuta dobili otprilike prosječna izlaznost u općinama Tuzlanskog kantona je nešto iznad 50%. Ja mogu evo sa ovog papira vam dakle pročitati da je u Živincama 51, Gračanci 51,4%, Lukavcu nešto više od 53%, Doboj Istoku 63%, u Banovićima evo najveća izlaznost 76,60%. I evo druge općine čekamo to zatvaranje biračkih mjesta da dobijemo zvanične podatke. Ono što treba reći jeste da mi očekujemo u većini općina na području Tuzlanskog kantona izuzetno dobre rezultate, naročito kada je u pitanju, ponavljam, kandidat za bošnjačkog člana predsjedništva, ali generalno dakle za sve naše kandidate koji su se nalazili na i državnoj, i federalnoj, i kantonalnoj listi. Gospodine Hadžiefendić, ja vam se zahvaljujem na izdvojenom vremenu. Hvala vama, nadam se da ćemo se vidjeti kasnije.